instalacija je važna iz više razloga. Jedan od bitnih razloga je što će ona biti dostupna online 24 sata i vršit će podizanje svijesti čanstva o ugroženosti podmorja. A mi ćemo je staviti ispred naše podvodne kamere koja tu već 7 godina prati stanje podmorja i mi u to vrijeme smo zabilježili kako je ponašanje riba populacija. Sad ćemo vidjeti kako će se ti uvjeti promijeniti kad se ovako ne jedan antropogeni utjecaj, kad se jedan riba i kako će se one adaptirati na to. Ovo nam je jako dobra lokacija, kažem, mi to pratimo 7 godina i jako dobro poznajemo populaciju riba i pratimo njeno stanje. Je bila pandemija, jedan instalaciju, onda smo napravili performans svijet protiv COVID-a, imamo performans, ove godine je isto bila performans i sada učio sam da je da odlučim da to je jednu priču za postavljanje instalacije kao podvodne instalacije ispred kamere instituta. I moći će se pratiti 24 sata ponašanje biljnog ili odnjetnog svijeta u podršku na tu instalaciju na stranicama podvodna kamera. Kabel, šta?